Dakle, 25. kolona sjećanja koju ćemo obilježiti u gradu Vukovaru 18. studenog i dane uoči i nakon njega odvijat će se pod sloganom Vukovar, moj izbor i u dobru i u zlu. To je izvadak iz izjave Jean-Michela Nicoliera, pripadnika HOS-a, hrvatskog branitelja grada Vukovara, koji je prigodom svoje zadnje izjave kao ranjenik u vukovarskoj bolnici izjavio točno sljedeće riječi koje citiram. Izgubio sam previše prijatelja, vidio sam previše ljudi kako plaču, previše patnji. Više su mi puta predložili da izađem iz Vukovara i vratim se u Francusku, ali sam ostao. Izgubili smo. Znao sam da će biti teško, ali nisam mislio da će biti tako strašno, osobito za civile. Ja sam kao dragovoljac došao u Vukovar. To je moj izbor i u dobru i u zlu. Uz hrvatske branitelje te članove obitelji poginulih, nestalih, ubijenih, nasilno odvedenih i umrlih hrvatskih branitelja Vukovara, kolonu sjećanja predvodit će pripadnici hrvatskih obrambenih snaga koji su branili Vukovar. Zašto ove godine ističemo HOS? Zato što smo, kao i svake godine, čvrsto iza svakog pojedinca, a kamoli i ratne postrojbe koja je branila Vukovar i Hrvatsku, a vidimo kakvi pritisci i trendovi su na snazi u Republici Hrvatskoj. I tome smo se odlučili oduprijeti. Stoga poruku kao prvi čovjek grada Vukovara šaljem ispred svih Vukovaraca da Vukovar neće biti mjesto gdje će se omalovažavati vrijednosti Domovinskog rata, kao ni uloga bilo koje hrvatske postrojbe koja je branila Vukovar, bilo kojeg branitelja ili civila koji je branio Vukovar i Hrvatsku. Ja znam da ima ljudi koji u Hrvatskoj koji se ne slažu sa HOS-om, pa i sa Domovinskim ratom i njegovim vrijednostima. Znam da ima oni koji pokušavaju manipulirati i HOS-om, pa će jednako tako možda neke smetati, možda ovo u ili ovo u. Ali ja i takvima, a i onima koji će možda doći u odorama tog HOS-a i mjeriti kukuruzu u ovom gradu, poručujem da ne dolaze. Jednako tako, svim članovima političkih stranaka kojima se ne sviđa i koji ne poštuju Domovinski rat i HOS, također poručujem da ne dolaze ili im se možda ne sviđa naziv u HOS-ovom grbu za dom spremni. Također, mimoiđite Vukovar. Jednako tako, svim veleposlanicima u Hrvatskoj koji bi Hrvatskoj određivali koje vrijednosti treba poštivati, ja ću ih isto zamoliti da ne dođu u Vukovar. I jednako tako, sve suce, državne odvjetnike, policajce, novinare, koji imaju nešto protiv HOS-a i bilo koje obrambene postrojbe iz Hrvatskog obrambenog Domovinskog rata. Ja vas molim, nemojte dolaziti u grad Vukovar, jer dolazite u grad, šetate ulicama od kojih jedna nosi naziv ulica dragovoljaca HOS-a, prolazite u koloni mostom koji nosi naziv po pripadniku HOS-a Jean-Michelu Nicolieru, koji je ovdje prikazan. Hodate u koloni koja ima slogan njegovih zadnjih riječi i na kraju sve ove godine kročite u koloni sjećanja upravo na branitelje i civile stradale u Vukovaru i ove godine u koloni koju predvode upravo ti branitelji, između kojih su i pripadnici HOS-a. Onome kome nije jasno o čemu pričam, Željko, molim te sekund, ova slika ovdje stoji 10 godina ispred ureda gradonačelnika grada Vukovara i nitko slova jednog nikada nije izustio protiv nje. A ovo
Ova fotografija predstavlja fotografiju jednog od hrvatskih branitelja grada Vukovara i njegovih posmrtnih ostataka u maskirnoj odori sa grbom HOS-a na kojoj piše "Za dom spremni". To je naša povijest, to su ljudi kojima se klanjamo, vrijednosti koje poštujemo i stoga ću ja zamoliti još jednom da 18. i 19. studenog u Vukovaru dođe kao i uvijek cijela Hrvatska i hrvatska dijaspora i svi ljudi koji kao i svake godine dođu da hodaju tragovima stopa ljudi koje neizmjerno poštujemo. A to su između ostalih i Jean-Michel Nicolier i Crvenkapa i Blago Zadro i mnogi, mnogi drugi pripadnici Zbora narodne garde i ostalih ratnih postrojbi, ali i civilne zaštite i civila koji su stradali u Vukovaru, koji su branili Vukovar i hvala Bogu dragom koji su i danas, mnogi od njih ovdje živi među nama. Između ostalog i predsjednik vijeća i Zlatko i Ljubić i mnogih roda, Filip, evo, mnogi drugi koji su ovdje među nama. Vi ste vidjeli što se događa, što se dogodilo za vrijeme Oluje, obljetnice Oluje u Kninu ove godine. Vi ste vidjeli što se događa kroz mainstream medije prilikom izmjene prekršajnog zakona, gdje apsolutno se nigdje ne spominju nikakve kaznene odredbe preko bilo kakve udruge, protiv bilo koje zastave, insignije ili bilo čega, ali su upravo ovi novinari o kojima sam pričao i politike, nemojmo se zavaravati, i politike, izvukli HOS kao nekog ko je na tapeti i koga treba bombardirati. Dakle, tima, a oni se prepoznaju vrlo lijepo i jednostavno, ja kažem, 10 godina je ovo tu, zašto me nitko nije došao kazniti ili hapsiti? Hoće li netko, i zato sam poslao poruku i sucima i odvjetnicima i policajcima, hoće li netko hapsiti nekoga u Vukovaru ukoliko bude u HOS-ovoj majici? Neće. Zato što rade podmuklo, licemjerno, ali manje je to bitno, rade kontravrijednosti Domovinskog rata. Prisiljeni smo na ovaj način reagirati jer osjećamo potrebu, s tim da jednako tako imam potrebu naglasiti. HOS nisu nikakvi supermeni, nikakva postrojba koja je zadužila Hrvatsku i Vukovar od bilo koje druge postrojbe. Oni su samo jednaki sa svima ostalima. Ali imamo obvezu i dužnost ispred i kao gradonačelnik Vukovara postupati ukoliko osjećam da bilo koja ratna postrojba je pod pritiskom i da ju se ugrožava. Ja kao gradonačelnik Vukovara imam obvezu istupiti i reći da je tome tako, jer jednako tako i postupio i da je riječ o specijalnoj policiji i da je riječ o trećoj gardijskoj, prvoj gardijskoj, o bilo kojoj drugoj ratnoj postrojbi.